Poštovani gledatelji, dobro vam večer u još jednoj emisiji Vrijeme je za džez. Duo koji čine hrvatska violončelistica Asja Valčić i austrijski harmonikaš i bandonist Klaus Payer, mala je senzacija koja improviziranje vraća u komorno-glazbenu tradiciju. Njihova se svirka odlikuje raznolikošću glazbenih utjecaja. Muset, tango, kolo, rock, blues i jazz i još ponešto slijevaju se u male, filigranske, ali potpuno ozbiljne forme, koje se izvode precizno, virtuozno, komunikativno i intenzivno, s lakoćom muziciranja. Asja Valčić je klasično školovana glazbenica s respektabilnim životopisom. Svirala je solističke koncerte i surađivala s komornim ansamblima i renomiranim orkestrima. Posljednjih godina živi i radi u Austriji. Glazbenik međunarodnog iskustva i ugleda Klaus Payer je virtuozni harmonikaš i bandoneonist koji se prije nekoliko godina zagrebačkoj publici predstavio u duu sa saksofonistom Geraldom Preinfalkom. Asja Valčić i Klaus Payer odlučili su započeti suradnju prije nekoliko godina, kad je Payer kao gost nastupio uz Radio String Quartet Vijena, u kojem je sudjelovala Asja Valčić. Na proljetnoj reviji džeza nastupili su u sklopu turneje na kojoj su promovirali zajednički album koji donosi 13 Payerovi skladbi za violončelo i harmoniku ili bandoneon. Thank you.
programu zove se Tango Loco, Ludi Tango, kao i prva kompozicija na našem zajedničkom CD-u koji večeras predstavljamo. Slijedi jedan izlet u Francusku, La Pirouette.